Ako ljudi plaču, kako plače Bog? Ima li u njegovim očima suza za ovaj svijet? Ima li u njegovim očima topline? Ima li dovoljno ljubavi, vjere u nas? Jesmo li umrli prije nego je došao taj zadnji i posljednji dan? Ili smo još uvijek živi? Tko će znati? Izbori su uvijek iza nas i uvijek ispred nas. Ali mi kao da ne znamo koji je izbor pravi. Mi nikom ne vjerujemo dovoljno. Ni onome gore, ni onima dolje. Mi smo uvijek negdje između neba i zemlje. Plutamo po površini kao čepovi. I vjerujemo u čuda koja nikad nisu postojala, ni će ih ikada biti. Jer jedino čudo ovog svijeta je čovjek sam, njegove misli. Ali se čovjek urotio baš protiv sebe, protiv onog koga je trebao najviše ljubiti. A to je bližnji. Došao je dan da su bližnji postali nepoželjni. Zar je to naš izbor? Zar nas je tako učilo nebo? Zar je tako sjeme izraslo na zemlji? Da smo otuđeni, nemilosrdni, da smo neprijatelji pred vlastitom taštinom. Njoj se klanjamo, pred njom savijamo svoja koljena, zbog nje krvarimo. Pa neka nam bude, ako smo tako odlučili u ime njegovo, a možda u ime svoje.